tihog popodneva, dok je sunce klizilo niz prozorsko staklo, kao sjećanje koje ne zna gdje da se zaustavi, postavio sam sebi pitanje koje ni kraljevi nisu znali da odgovore. Šta ako poželim da živim vječno? Ne zbog straha od smrti, već iz ljubavi prema životu. Ne zbog pohlepe za godinama, već zbog gladi za značenjem. I tako je počela potraga. Ne kroz gradove i biblioteke, već kroz sebe. Prva vrata koja su se otvorila bila su vrata tijela. Hrani me kako bih trajao, šaptalo je. Ne traži luksuz, traži jednostavnost, jednu smokvu umjesto šećera. Gutljaj izvorske vode umjesto litara otrova u bocama sa etiketom. Jedi iz zemlje, a ne iz fabrike. Jer sve što je živjelo možete održati živim. Zatim me duša povukla za rukav. Nećeš vječnost ako te dani umaraju, rekla je. Misli nježno, misli kao pjesnik koji i u suzi vidi biser. Praštaj brzo, vječnost ne trpi gorčinu. Voli duboko, srce koje ne voli vene i u najzdravijem tijelu. Razmišljaj kao dijete, ali mudrošću starca koji je proživio 10 života. Potom mi se javila nauka. U bijelom mantilu, s očima umornim od traganja, mogu ti dati još vremena, reče, i zahvalih joj, jer medicina liječi rane, ali priroda liječi čovjeka. I na kraju, kad sam pomislio da sam čuo sve odgovore, tišina mi je progovorila. Želiš li vječnost? Nauči živjeti ovaj trenutak. Ne juri vrijeme, uspori, nego milaj dane, proživi ih. Ne traži raj poslije smrti, napravi raj od svog jutra. Recept za vječnost nije skriven u laboratoriji, niti u tajnom hramu. On je u načinu na koji gledaš nebo. U dubini sa kojom grliš nekog kad misliš da ga možda više nećeš vidjeti. U tvojoj sposobnosti da budeš zahvalan, bez razloga. Jer možda vječnost ne postoji u godinama. Možda je vječnost samo jedan savršeno proživljen dan, a taj dan može biti danas.